U utorak 14. studenoga u crkvi Svetog Frana u Šibeniku svećeno je proslavljen blagdan Svetog Nikole Tavelića. Crkva je smještena u nacionalnom svetištu Svetog Nikole Tavelića, a centralno večernje misno slavlje predvodio je biskup dubrovački monsinjor Mate Uzinić. U propovjedi je naglasio da se ovaj šibenski svetac dosta skromno slavi s obzirom da je riječ o prvom hrvatskom kanoniziranom svecu. Hrvati bi trebali više znati o ovom Franjevcu koji je u 14. stoljeću umro kao mučenik u svetoj zemlji. Ne zbog provokacije, nije zbog tog otišao pred tu Omarovu džamiju da bi propovijedao Isusa Krista, nego je to činio ponizno, promišljeno, iz osobnog uvjerenja da je to što čini za dobro nevjernika, odnosno za dobro onih kojima propovijeda i kojima želi dobro, koje želi, jer im želi dobro, upoznati s uzvišenim i spasonosnim naukom Isusa Krista. Tijela njegovo tijelo i drugova mučenika, još trojice, dakle sudrugova njegovih su, najprije su htjeli ih spaliti, no potom su bila zakopana na nepoznatom mjestu, jer su znali da kršćani, dakle, sakupljaju kosti svojih mučenika i tijela njihova i te ih štuju kao relikvije. Evo, rekao, tijela njegovoga nemamo ništa osim tih sandala za koje se pouzdano zna još iz starih knjiga našega samostana iz arhiva, još u 16. stoljeću, gdje se kaže da se u ovom samostanu čuva obuća Svetoga Nikole Tavelića. Evo, to su upravo te sandale. Usprkos kiši nošenoj hladnom burom, slavlje okupilo velik broj Šibenčana i hodočasnika koji su se došli zahvaliti svecu kojem se utječu. Molim se i njemu kao i svim drugim našim nebeskim prijateljima. Pa poseban je zato što je svetac, zato što je sinonim poniznosti, pokornosti i vjere, katoličke vjere. I kako nećeš doći ovdje, hrvatski mučenik, koji ja ti ja svjedočiti za istinu. I treba nam i danas takvih heroja, mučenika, svjedoka, vjere, ljubavi, radosti, mira. Jer nema budućnosti Hrvatske bez takvih ljudi koji će biti spremni žrtvovati se za dobro drugoga. Životni primjer Svetog Nikole aktualan je i danas i pred kršćane stavlja brojne izazove. To ponavljam, da se Isusa Krista i na klerički i na laički način navješćuje i brani samo poniznošću i nesebičnom ljubavlju prema svima, onakvom ljubavlju kakom je On, Krist, ljubio nas, a ljubio nas je sve do smrti, smrti na križu. Ako nam se taj naš poziv biti privatno i javno, svjedoci Isusa Krista i njegove ljubavi, u poniznosti ljubavi čini preteškim, sjetimo se Svetog Nikole Tavelića, sjetimo se njegovog mučeništva, pa i našeg odnosa prema njemu. Ali sjetimo se i njegove nebeske proslave, to je ono zapravo što je najvažnije, koju je službena crkva potvrdila jer ga je prepoznala kao sveca.